jutro, najljepše more. Dobro jutro, moja predivna, moja jedina, moja preljepa zemljo Hrvatska. Dobro jutro. Bavit ćemo se ruralnim razvojem, vrlo bitnim svim članicama Europske unije. Na razini čitave unije postoji i program koji propisuje 4 osnovne smjernice koje svaka država treba kontrolirati, pratiti i poticati. To će biti i obaveza Hrvatske. U ožujku je održan okrugli stol u kojem se analiziralo što je do sada napravljeno i kako dalje, kako iskoristiti na što bolji način fondove koji su nam za to dostupni. A kako to izgleda u praksi pokazat će vam upravo osječka udruga SLAP koja nastoji promovirati samozapošljavanje mladih u eko poljoprivredi. Plastenik u kojemu se na ekološki način uzgajaju rajčice i paprike u Erdutu podignut je uz pomoć mini kredita, ali i edukacija Udruge za kreativni razvoj SLAP. Biološki uzgoj donosi plodove koji se od ostalih na tržištu razlikuju već na prvi pogled. Dosta smo čitali, učili, a i prošli smo tečajeve koje je SLAP organizirao. Pokupio je ekološke proizvođače i pokupio sve stručnjake, savjetnike i sve što na jednom mjestu se moglo naći, to se našlo tu. I poslije toga smo dobili kredit od SLAP-a, mini kredit. 60 korisnika prošlo je edukaciju iz ekoproizvodnje, a 11 ih je dobilo mini kredite. Imamo nekoliko projekata koji idu upravo u tom smjeru poticanja zapošljavanja mladih i žena. To su nam nekako ciljane kategorije. Projekt YES, znači Youth Employment Support Program koji nam financira talijanska fundacija Unidea. Radimo na edukaciji iz ekološke proizvodnje u suradnji sa Biopom i Ekocentrom Mavrović. Radimo na stvaranju zapravo poduzetnika od tih naših poljoprivrednika, učimo ih kako izaći na tržište, kako predstaviti svoj proizvod, prilagoditi ga tržištu. Uz eko poduzetnike projekt zapošljavanja mladih uključuje agroturističke animatore, osposobljavanje za izradu kvalitetnih rukotvorina. Od rukotvorina se nastoji stvoriti etno brend. Bavimo se poludnevnim boravkom i organiziranjem slobodnog vremena za djecu i mlade s poteškoćama u razvoju na području našeg grada. Paralelno s tim razvijamo neprofitno poduzetništvo za samoodrživost udruge i razvijamo jednu radionicu koja će nam koristiti za radno-okupacijska zanimanja za mlade koji su u stanju raditi neke jednostavne poslove. Sve je i znanstveno utemeljeno. Ekonomski fakultet u Osijeku radio je program ukupnog razvoja za 6 općina. Između ostalog, jedna od tih općina, kao stvarili smo mikroregiju, jedna od tih općina je općina Erdut. 3 udruge nose sad taj projekt, odnosno program, znači Centar za održivi ruralni razvitak. Mi smo bili na simpoziju prvog Hrvatskog kongresa turizma u Hvaru i prezentirali smo taj centar i mogu vam reći da su svi bili oduševljeni. Radionice i edukacije održavaju se u Erdutu u Centru za održivi ruralni razvoj. Na njima se pokušava riješiti temeljni problem, a to je kako živjeti od neiskorištenih turističkih i ruralnih potencijala i od njih stvoriti prepoznatljiv etno brend.